Hronika Zagrebačke županije. Dobar dan u još jednoj kronici Zagrebačke županije. Evo što smo pripremili za danas. Potpisan ugovor o sufinanciranju projektne dokumentacije za obnovu drvenog mosta na rijeci Odri, vrijedan 197.500 kuna. Što Zagrebačka županija nudi gostima s ciljem razvoja kontinentalnog turizma. Na specijaliziranoj dvodnevnoj akciji Hrvatski proizvod za hrvatski turizam, o tome je govorio župan Stjepan Kožić. Održana je radionica za projekte zapošljavanja marginaliziranih skupina. Kronika Zagrebačke županije. Ugovor o sufinanciranju projektne dokumentacije za obnovu drvenog mosta na rijeci Odri, vrijedan 197.500 kuna, potpisali su ovoga tjedna ravnateljica javne ustanove Zeleni prsten Zagrebačke županije Martina Glasnović i načelnik općine Orle Ermin Vujca. U ime Zagrebačke županije, koja se dugi niz godina aktivno zalaže za obnovu ovog mosta i financijski podupire izradu projektne dokumentacije, potpisivanju je nazočio zamjenik župana Hrvoje Frankić, te rekao kako je ovo dokaz uspješne suradnje lokalne samouprave s javnom ustanovom, odnosno sa Zagrebačkom županijom. Zagrebačka županija preko javne ustanove Zeleni prsten do sada isfinancirala nešto malo manje od 500.000 kuna za pripremu dokumentacije da bi se taj most mogao izraditi. A ono što nam je isto iznimno bitno, dakle, da sa takvim projektom stvaramo preduvjet kako bi se bilo općina, bilo javna ustanova, da bi se javili, znači, na projekte Europske unije, odnosno na natječaje Europske unije i eventualno na natječaje Republike Hrvatske. Drveni most na rijeci Odri nalazi se u mjestu Selce, kraj Veleševca, u općini Orle i predstavlja najkraću poveznicu Turopolja i Posavine. Most je zatvoren za promet prije 7 godina zbog velikih voda i oštećenja, a podršku njegove obnovi dali su javna ustanova Zeleni prsten Zagrebačke županije, općina Orle, grad Velika Gorica i Hrvatske šume. Turopolje i Posavina posebna su područja u županiji, osobito što se tiče zaštite prirode, rekla je Martina Glasnović. Drveni most na rijeci Odri, nažalost, već neko vrijeme ne spaja ova dva važna područja Zagrebačke županije. Na inicijativu Zagrebačke županije i župana magistra Stjepana Kožića 2015. godine smo krenuli sa idejom za što hitniju obnovu mosta na rijeci Odri. Ukupni troškovi izrade projektne dokumentacije iznose 197.500 kuna, od čega će općina Orle sufinancirati 3% troškova, odnosno 5.925 kuna. Također, ugovorom je određeno kako će općina Orle nakon završetka obnove održavati most i pristupni put na svom području. Izuzetno je važan za taj gospodarski dio, naravno važan meni kao novom načelniku je i s turističkog aspekta, povezuje nam dvije županije, lovni turizam, cikloturizam, znači bitan nam je u svim aspektima sad u razvoju općine, suradnju, vrlo dobru i odličnu suradnju sa Zagrebačkom županijom i sa Zelenim prstenom i sa ravnateljicom, evo, iznašli smo rješenje da to isprojektiramo i da to na neki način privedemo kraju, odnosno nekom novom početku. Most je stavljen u novi proračun općine Orle, izgradnja mosta je stavljena u novi proračun općine Orle, pa evo, svim silama idemo naprijed. Općina Orle kao jedan od investitora nakon ishođenja građevinske dozvole prijavit će obnovu mosta i rekonstrukciju ceste na europske ili domaće natječaje za sufinanciranje projekata. Kronika Zagrebačke županije. Turizam nije samo obala, već i kontinent. Obiteljska poljoprivredna gospodarstva, kojih je samo u Zagrebačkoj županiji oko 15.000, svojom proizvodnjom uvelike doprinose razvoju kontinentalnog turizma. Dio njih predstavio se na akciji Hrvatski proizvod za hrvatski turizam, s koje je župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić poručio. Naše obiteljska poljoprivredna gospodarstva želimo da ostane na svojim stoljetnim tradicijskim mjestima, da se bave određenim proizvodnjama koja jesu polazište tradicijsko, ali su nove tehnologije, ali da na to dođemo do hrvatskog proizvoda koji ćemo plasirati onda u hrvatski turizam. A ponuda je bogata. Vinske ceste, Pleševička, Zelinska, Samoborska, a odnedavno tu je i cesta sira koju županija razvija u suradnji sa gradom Zagrebom. To je opet jedan dio okupljanja naših obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koji se bave proizvodnjom mlijeka, koji imaju svoje mini sirane i koji na takav način žele taj svoj proizvod plasirati turistu i onom ko dođe na te destinacije.
U županiji se razvija i zdravstveni turizam, a najbolji primjer je specijalna bolnica Naftalan u Ivanić-Gradu, koja u liječenju koristi ljekovitu naftu te privlači korisnike iz cijele Europe i svijeta, dodaje Kođić. Ove godine je krenula jedna investicija koja je oko 50 milijuna kuna, koja će onda značajnije proširiti kapacitete, uslugu, stvorit ćemo i vanjske i unutarnje bazene i nadam se da ćemo kroz to dobiti da će naš Naftalan, naš Ivanić-Grad, Zagrebačka županija biti visoko na zdravstvenoj karti lječilišnog turizma u svijetu, a prije svega u Europskoj uniji. Tu je i cikloturizam. U planu je cikloturistička ruta od granice sa Slovenijom do Ivanića, za koju će sredstva u partnerstvu s gradom Zagrebom povući iz EU fondova. Ovakve akcije, napominje predsjednik HGK Luka Burilović, nisu samo promotivne, već imaju svoju vrijednost i važnost. Ja sam iznimno zadovoljan, budući da tim akcijama se uistinu, to imamo povratne informacije od tvrtki, povezuju hrvatski hotelski lanci prije svega sa našim proizvođačima i ugovaraju se poslovi vrlo vrijedni. Tu smo da još više unaprijedimo hrvatsko gospodarstvo. O konkretnim brojkama govorio je i ministar turizma Gari Cappelli. Ove godine investicija negdje oko preko 800 milijuna što u javnom što u privatnom sektoru, oko 50 hotela. U tim hotelima, nekim hotelskim lancima što ja znam, su negdje proizvodi čak i preko 90%. Gosti traže kvalitetu, ne pitaju čak koji puta za cijenu, pogotovo objektima 4-5 zvjezdica, oni su upravo jedni od pokretača između ostalog upravo kupovanja domaćih proizvoda. Kronika Zagrebačke županije. U Pučkom otvorenom učilištu Velika Gorica u organizaciji Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku održana je radionica Podrška socijalnom uključivanju i zapošljavanju marginaliziranih skupina namijenjena predstavnicima jedinica lokalne i područne samouprave te udruga civilnog sektora. Vrijednost ovog projekta je nešto manje od 100 milijuna kuna. Pojedina prijava, vrijednost pojedine prijave može biti od 350 tisuća do 1,5 milijuna. Potencijalni prijavitelji su udruge koje se bave ovom populacijom, zatim jedinice lokalne, područne, regionalne samouprave, razvojne agencije, čini mi se, i institucije koje se bave također ovom skupinom. Rekla je Nada Zrinušić, pomoćnica ministrice za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Cilj radionice bio je upoznati ih s mogućnošću financiranja njihovih projekata i programa vezanih uz ovu specifičnu populaciju, a svi oni za to na raspolaganju imaju oko 100 milijuna kuna iz Europskog socijalnog fonda. U ime Zagrebačke županije radionici je prisustvovala zamjenica župana Nadica Žužak. Zagrebačka županija, kad govorimo o nezaposlenosti, je iznad prosjeka Republike Hrvatske i dakle imamo povoljnije okruženje za zaposliti se i pronaći posao, ali naravno u strukturi zaposlenosti ove skupine koje sam spomenula dominiraju kad govorimo i o Zagrebačkoj županiji. Dakle, to su prije svega preko 55% nezaposlenih osoba na području Zagrebačke županije čini žene, zatim tu su osobe sa srednjom stručnom spremom, tu su osobe starije od 50 godina, dakle tu uključujemo i muškarce i žene, a jednako tako tu su i mladih kojih ima nezaposlenih oko 30%. Europskim novcem financirat će se projekti i programi koji će pospješiti zapošljavanje te umanjiti rizik od socijalne isključenosti i siromaštva marginaliziranih skupina. Sredstva su kroz fond dostupna do 2020. godine, a prijaviti se mogu udruge, javne ustanove, zaklade, te jedinice lokalne i regionalne samouprave. Kronika Zagrebačke županije. Ostanite uz nas, za nekoliko trenutaka stiže još zanimljivih tema. Sada kad je mlada, ona dopušta si sve.
Kronika Zagrebačke županije. Dobar vam dan, slušate Kroniku Zagrebačke županije. U nastavku donosimo mnoštvo novosti. Održan susret školskih zadrugara Zagrebačke i Međimurske županije. Udruga proizvođača kiselog zelja Laktec organizirala je u Lakticu 12. sarmijadu. Na ovogodišnjem festivalu jela od kiseloga zelja sudjelovalo je 10 ekipa. Lovačkim balom u Zaprešiću završeni su ovogodišnji dani lovstva Zagrebačke županije. Manifestacija koja uz sam bal obuhvaća i natjecanje u lovnoj kinologiji i lovnom streljaštvu. Kronika Zagrebačke županije. Domaćin međužupanijskog susreta učeničkih zadruga Zagrebačka županija ugostila je male zadrugare iz Međimurske županije. Zadrugare je obišao zamjenik župana Hrvoje Frankić te istaknuo kako je riječ o lijepom učeničkom druženju i inicijativi koju županija podupire. Razloga što je to mladima, odnosno malima i mladima, prilika da se nauče nešto raditi, da se dodatno nauče odgovornom ponašanju, dok to nešto rade, shvaćaju da mogu to u konačnici prodati, odnosno i sam taj doživljaj kad nešto napravite, kad iz ničega stvorite nešto, je jedan predivni osjećaj. Na prostoru Zagrebačke županije djeluju 33 učeničke zadruge s preko 2400 zadrugara, a proteklih je dana u veliku obitelj zadrugara primljena i zadruga osnovne škole Antuna Augustinčića iz Zaprešića. Škola domaćin bila je osnovna škola Pavo Belas, a za 100 sudionika pripremljeno je 5 radionica. Više o svemu, Darinka Balin iz Upravnog odjela za prosvjetu, kulturu, šport i tehničku kulturu. Mi danas radimo na radionici klasične starinske božićne čestitke koje su prepoznatljive za naš kraj. Od šuškavog papira radimo nakit od perlica i raznih ukrasa, radimo slike od papira koje su plošne, trodimenzionalne. I imamo jednu radionicu s kojom nam je u goste došla Hrvatska zajednica tehničke kulture, gdje uz pomoć dioda, lemilica, razno raznih aparata se izrađuju vrlo lijepi, zanimljivi božićni ukrasi koji svijetle. Današnji susret samo je dio međužupanijskih susreta u kojima učeničke zadruge jedne županije ugošuju druge. Cilj ovakvih susreta je saznati nešto novo, upoznati kraj u koji se je došlo, upoznati kulturu, običaje, jer kroz radionice se njeguje i kulturna baština kraja u kojem se radionica odvija. Zagrebačka županija godišnje izdvaja 135.000 kuna kako bi učeničke zadruge mogle kvalitetno odraditi svoje projekte. Kronika Zagrebačke županije. Udruga proizvođača kiselog zelja Laktec organizirala je 12. po redu sarmijadu u mjestu Laktecu. Na festivalu specijaliteta od kiselog zelja ove godine sudjelovalo 8 ekipa, a 16 je jela bilo podijeljeno u dvije kategorije. Ocjenjivala su se jela napravljena od kiselog zelja te sarma, a u obje kategorije najbolja su jela spravile članice ekipe Hrvatsko srce Samobor, Marija Lindić, Nada Jednar i Dragica Kos. Uz sarmu skuhale su i patku punjenu kestenom. Nema tajne! Temelj je dobro zelje, fino meso, malo se ščarobira, doda se po ukusu. Mi imamo jako, kak vidite na nama, da smo sve malo buckaste, volimo dobro, slano, ljuto, kiselo. Eto, svašta se doda i vidjeli ste da smo metnuli malo i češnjovkica, malo špekica. Sad su kolinje, zima je počela, zelje je kvalitetno, kvalitetno meso i to je to. Rekla je Marija Lindić, čija ekipa već 12. godinu ne samo da sudjeluje, nego i redovno odnosi neku nagradu sa sarmijade. Priznanje najuspješnijim natjecateljicama uručuje župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić. Prvi smo možda u državi, kod Zagrebačka županija koja je krenula sa brandiranjem svojih robnih marki još 99. godine. Mislim da smo time pripomogli našim robnim proizvođačima da na određeni način lakše stvaraju dodanu vrijednost, da na tradicijskoj proizvodnji uz nove tehnologije dobije jedan kvalitetan proizvod. U ime udruge proizvođača kiselog zelja Laktec, organizatorica manifestacije Brigitte Berulec, rekla je kako se sarmijada organizira kako bi se dodatno promoviralo zelje, kiseljeno na tradicionalan način. Ova manifestacija želi pokazati koje je to bogatstvo kiselog zelja i na koji način se sve mogu prikazati ta jela i koliko ljubavi i koliko žene i kuhari i kuharice, naravno kroz svih ovih 12 godina, priređuju i ta jela koja su zaista bogatstvo ovog kraja.
ja. Nakon Samoborki, drugo mjesto za najukusniju sarmu zauzela je ekipa Hrvatsko srce Vrbovec, a treće ekipa Vrbovca. Drugoplasirane u pripremi jela s kiselim zeljem bili su ponovno članice Hrvatskog srca Vrbovec s musakom s kiselim zeljem, a treće plasirane žene Tučenika koje su pripremile buncek s kiselim zeljem. Kronika Zagrebačke županije. Lovačkim balom u Zaprešiću završeni su ovogodišnji dani lovstva Zagrebačke županije. Manifestacija koja uz sam bal obuhvaća natjecanje u lovnoj kinologiji i lovnom streljaštvu, na kojima su i ove godine polučeni odlični rezultati. Lovcima se na lovačkom balu ispred Zagrebačke županije pridružila zamjenica župana Nadica Žužak. Čestitavši osvajačima državnih priznanja, rekla je da lovci prije svega čuvaju prirodu i brinu o divljači. To su prvenstveno čuvari prirode i tu se odmičemo od onog stereotipa koji klasični naši sugrađani imaju. A to je da su lovci ljudi koji hodaju šumom s puškom na ramenu i zapravo odstreljuju neku divljač. Dakle, to se ništa ne radi bez plana. I oni su, zbog toga što se to sve radi planski, što oni se brinu o životinjama, što se brinu o šumama, dakle, na neki način oni doprinose i očuvanju prirode, podizanju ekološke svijesti na području Zagrebačke županije i zbog svega toga su iznimno bitni. Na prostoru Zagrebačke županije kroz 8 lovnih ureda djeluje oko 3500 aktivnih lovaca koji brinu o biološkoj ravnoteži divljači putem akta lovno-gospodarska osnova koje odobrava Ministarstvo poljoprivrede. I na temelju toga se održava brojno stanje, odnosno populacija pojedine vrste divljači koje je unutra unaprijed propisana. Znači, točno se zna koliko otprilike koje vrste divljači uz određeno normalno odstupanje, odnosno toleranciju, može biti da se ne bi narušila biološka ravnoteža. Aktivnosti lovaca županija godišnje pomaže s preko 1 000 000 kuna, odnosno sve ono što prihoduje od lovozakupnine. Županija lovcima kroz niz mjera i programa vraća natrag. Kronika Zagrebačke županije. Predstavljene su funkcionalnosti Vision One aplikacije u ovoj godini. Vision One projekt je mreža mobilnih aplikacija koja povezuje aplikacije iz različitih kategorija interesa poput turističke i gastro ponude, kaže direktorica Turističke zajednice Zagrebačke županije Ružica Rašperić. Vizija projekta je umrežavanje svih dionika u turizmu kontinentalne Hrvatske. Platforma ima tendenciju postaviti aplikaciju otvorenog karaktera za OPG-ove i domaće proizvođače proizvoda, znači možete kupovati putem interneta. Mislim da je njena velika prednost to što na jednoj ikonici možete naći cijelu kontinentalnu Hrvatsku, znači ne morate imati 14 aplikacija, nego samo jednu. Kronika Zagrebačke županije. Bilo je to sve za danas. Budite s nama idućeg petka. Vijest je pripremila i emisiju uredila Martina Bušić. Tonski realizirao Saša Frković. Emisija je realizirana u suradnji sa Zagrebačkom županijom. Do idućeg tjedna, srdačan pozdrav. Dugo Selo, Ivanićgrad, Jastrebarsko, Samobor, Sveta Nedelja, Sveti Ivan Zelina, Velika Gorica, Vrbovec i Zaprešić. Kronika Zagrebačke županije.